Naime, Stožer civilne zaštite je jedno prvenstveno političko tijelo koje je donosilo u zadnjih godinu i pol dana prvenstveno politički opravdane, a ne epidemiološki opravdane odluke. Naime, često je Stožer civilne zaštite donosio odluke u interesu vladajućih. Često su te odluke bile donešene na taj način da je interes vladajući bio iznad interesa zdravlja nacije. Sjetimo se prvih restriktivnih mjera koje su donesene. Donesene su kada? Nakon unutarstranačkih izbora u HDZ-u. Do tada zdravlje nacije nije bilo bitno. Stoga smo mišljenja da jedino Hrvatski sabor, kao najviše zakonodavno tijelo, može odlučivati i potvrđivati odluke stožera. Stožer je jedno tijelo sa umjetno stvorenim ovlastima, bez izvornog legitimiteta i jedino tko po takvim mjerama može donijeti svoj pravorijek je na kraju Hrvatski sabor, odnosno saborski zastupnici. Evo, vjerujem da će ovaj naš prijedlog dopune zakona o civilnoj zaštiti vrlo uskoro doći na dnevni red, da ćemo imati potporu velikog dijela oporbe i da ćemo uistinu kvalitetno raspravljati o daljnim mjerama koje donosi Stožer civilne zaštite. Nemoj. Sam se odlučilo koliko ljudi može ući u kafić, teretanu, jer mislim, to Stožer se mora baviti nekakvim dnevnim stvarima. Ne, stožer će donijeti odluke, ali sabor ih mora potvrditi. Aha, bez vaše blagoslova nema ništa. To je prijedlog ovog zakona, znači on je vezan prvenstveno za epidemiju, znači COVID-19 nije vezan za neke druge katastrofe kao što su potresi, poplave i slično, gdje se mora doslovce donijeti odluka u nekoliko minuta. Svi znamo kako ova pandemija funkcionira, kako se ovaj virus širi, znači sve odluke koje stožer donese moraju biti potvrđene u Hrvatskom saboru nakon saborske rasprave, da čujemo pro i kontra i nakon toga te odluke mogu stupiti na snagu. Dobro, ovo je zapravo isto što mostovci traže na referendumu, jel? Oni bi na referendum, vi bi na zakon. Mi bi ovo unutar, znači, sabor kao najviše institucije. Drugo pitanje, kako komentirate ideju šefice Europske komisije o mogućnosti obaveznog cijepljenja za sve članice Europske unije? Definitivno neprihvatljiva ideja. Znači, nitko ne može u demokratskom društvu nametati volju svoju i prisiljavati ljude na cijepljenje. Cijepljenje je stvar izbora. I tu nema nikakvog opuštanja i mislim da je ovo jedan možda probni balon čisto kako bi predstavnici Europske komisije vidjeli kako zemlje članice razmišljaju o ovoj temi. Apsolutno smo protiv obveznog cijepljenja i mislim da ono u Hrvatskoj nikad neće moći biti provedeno jer gledajte, prisiljavati ljude na tako nešto u 21. stoljeću je apsurdno. Znači, još uvijek živimo u nekom demokratskom društvu, već živimo u doba diktature i mislim da svatko ima pravo slobode izbora. Posebice kad se radi o ovakvom virusu gdje znanstveno dokazano da i cijepljeni ljudi mogu oboljeti i da cijepljeni ljudi mogu prenijeti virus. Dakle, ne bi vam bilo ni prihvatljivo kad bi recimo bilo za neke skupine građana bilo... Ne možemo tu izdvajati ove ili one skupine, znači svi smo mi pred Ustavom i zakonom, bez obzira bilo koje dobi bili jednaki i ne može se izdvajati ova ili ona skupina i biti prisiljavana na prisilno cijepljenje. Podržavate li namjeru vlade da kažnjava sve one koji ne poštuju pravilo COVID potvrda, posebno državnu i javnu upravu? Danas je taj zakon na vladi kojim se uvode kazne. Gledajte, osobno znači, smatramo da što se tiče testiranja, testiranje bi trebalo biti obvezno za sve. Znači, bez obzira bili ljudi cijepljeni ili ne. Imate već sada nekoliko prijedloga, čak ravnatelja bolnica u Varaždinu, u Čakovcu, koji su zahtijevali da se svi, znači svi koji ulaze u bolnicu, čak i liječničko osoblje, testira jer im je virus ušao u bolnicu očigledno preko cijepljenih. Tako da jedino to podržavamo, ali naravno, ajmo napraviti jednaka pravila za sve. Za sada nemamo jednaka pravila za sve. S jedne strane imamo ljude koji nisu testirani, koji su istinu zakinuti u brojnim svakodnevnim aktivnostima, a s druge strane imamo cijepljene ljude koji se mogu slobodno kretati, a dio njih isto tako može oboljeti. Znači, tražimo jednako pravo doslovce za sve grupe građana. Dobro, a pravilo je sad tako kako je, može li se, recimo, predsjednik Republike uglušiti na to pravilo ili neki gradonačelnik? Ajmo sačekati kad dođe prijedlog zakona u Sabor, pa ćemo tome ste sjećati. Hvala. Još sam par stvari, evo, kratko ću, neću zadržavati, a i čas mi s kamama, možda preći predložiti. Naime, nama je cilj s ovim prijedlogom zakona vratiti natrag
saboru. U ovom trenutku je to izigrano, pitanje zašto Ustavni sud sada to nije na to reagirao. Oni su povrijeđeni neke ustavna prava i slobode svim hrvatskim građanima i to želimo omogućiti hrvatskim građanima, odnosno želimo da vladajući preuzmu odgovornost za sve odluke stožera. Neka to izglasaju u saboru, neka donesu sa većinom i neka se zna tko je za što izglasao, tj. Tko je što izglasao i na koji način smatruje da se ova država treba voditi. Hvala. Evo samo jedna nadopuna, znači često se Stožer civilne zaštite pozivao na zdravlje nacije, ali u više puta je upravo interes HDZ-a bio ispred interesa nacije, odnosno zdravlja nacije, jer su donosili odluke u interesu vladajućih struktura, prvenstveno tu mislimo na ove prve, kada su bili ti unutarstranački izbori, tada je zdravlje nacije bilo tu socijal na zadnjem mjestu, tek nakon toga se gledalo što je bitno za naciju, a prvo za stranu. Hvala. 7.5.